Dobro večer svima, naravno da moramo čestitati Dinamo, iako je to bilo i predvidljivo, ali ono što mi nismo željeli i što nakon tog prvog poluvremena nije tako ni izgledalo, da će doći do baš do ovakve rezultatske katastrofe po nas. I jednostavno teško objasniti zašto je baš to drugo poluvrijeme bilo tako kako je bilo. Naravno da je Dinamo vjerojatno podigao ovu brzinu više, ali mi smo im to omogućili, bili smo previše pasivni, bez ikakvog duela, bez ikakve trke, bez ikakve želje, emocije. Jednostavno, ako se tako pristupi svom poslu i ako se tako na takav način igra nogomet, ne može se daleko i onda je ovakav rezultat posljedica takvog ponašanja. Hvala. Čestitke momčadi na pobjedi. Nakon lošeg nastupa u Salzburgu bilo je važno da ovu utakmicu dobijemo i da se vratimo na dobar put. Momčad je pogotovo u drugom poluvremenu pokazala dobru reakciju, zavila 4 lijepa gola i zasluženo dobila. Pitanje možda? Recite. Tomo, bez obzira što si znao prilike da je teško uzeti ovdje išta, nije li frustrirajući način na koji Osijek gubi utakmice, evo Split prije nekoliko dana sad i ovaj danas toliko olako jeftino primjenjivo? Pa, bilo frustrirajuće ili ne, to je naša, očito da je to naša realnost, jer ako se to ponavlja u nizu, onda je, nema tu priče o frustriranju, nego je to jednostavno tako. Mi sad možemo pričati da li je to kvaliteta ili ne kvaliteta. Ja stalno ponavljam i bez obzira što sam uvijek zaštitnik svojih igrača i trener, svaki trener mora biti takav, ali Osijek je već dvije sezone u onoj kritičnoj zoni borbe za preživljavanje opstanak u prvoj hrvatskoj ligi, to nije slučajno. Očito da to nije slučajno. Imamo mi dobrih trenutaka i bit će još tih dobrih trenutaka, to je sigurno. Međutim, ono što je problem momčadima kao što smo mi, to je kontinuitet. Nadamo se da će kad dođu protivnici našeg kalibra, našeg ranga, da ćemo uspjevati skupiti bodove i da ćemo ipak malo, da ćemo preživjeti ovu sezonu. Pa ne, to je još nije ni blizu pravog Fernandeza i još će sigurno proći vrijeme nekog. Da će on biti baš u onoj formi, odnosno u onakvom stanju kako bi bio prije povrede. Ovisno o stanju u ekipi, prezentacijama, igrama. Pa ne, moram biti iskren, iako to nije ovoga možda i dobro ili možda će zvučati nekom nesimpatično, ali prije utakmice sam bio siguran da ćemo ostvariti uvjerljivu pobjedu. Imao sam dobar osjećaj, vidio sam dečke kako se ponašaju, kako ga su koncentrirani. Drago mi je da su to pokazali na terenu, pogotovo drugo poluvrijeme.